Ovako, hvala vam što ste došli na tiskovnu konferenciju Hrvatskih suverenista. Prošle godine na zahtjev Ukrajinske zajednice, Republike Hrvatske i udruge članica, vijeća i predstavnika Ukrajinske nacionalne manjine u Republici Hrvatskoj u ožujku prošle godine, Klub Hrvatskih suverenista uputio je prijedlog da se na dnevni red unese deklaracija o priznavanju Holodomora genocidom nad ukrajinskim narodom od strane sovjetskog totalitarnog komunističkog režima pod rukovodstvom Jozefa Staljina. Ova godina obilježava 90. obljetnicu ubijanja milijuna Ukrajinaca u Holodomoru, ljudskoj gladi koju je proizazvala sovjetska vlast. Primarne žrtve Holodomora bili su seljaci koji su činili otprilike 80% ukrajinskog stanovništva 1930. godina. Iako je nemoguće utvrditi točan broj žrtava ukrajinskog genocida, većina procjena znanstvenika kreće se otprilike između 3,5 do 7 miliona ljudi. Povjesničari se slažu da kao i kod drugih genocida točan broj nikada neće biti poznat. Kroz proučavanje Holodomora jasno je da je on kao primjer kako predrasude i želja za dominacijom i kontrolom nad određenom etničkom grupom mogu dovesti do zlouporabe moći, masovnog zlostavljanja i genocida. Rafael Lemkin, poljski odvjetnik, glavni autor konvencije o genocidu koja se kolokvijalno zove i Lemkinova konvencija, osmislio je naziv genocid. A Lemkin je u više navrata okarakterizirao Holodomor kao genocid izazvan ljudskim djelovanjem i klasičnim primjerom sovjetskog genocida kojim se pokušalo uništiti ukrajinsku naciju. E sad, tijekom prošle godine u razgovoru s kolegama iz ostalih klubova, što iz pozicije, što iz oporbe, vidjeli smo da nema političke volje i želje da se ovakva jedna deklaracija donese. Ja bih rekao, nakon početka rata u Ukrajini i apela društva Hrvatsko-ukrajinskog prijateljstva za priznavanjem Holodomora od strane Sabora, ponovljenim razgovorima s kolegama, shvatili smo da postoji promjena u razmišljanju prema deklaraciji, odnosno stavu. Ubrzo nakon toga počeo sam prikupljati potpise od opozicije i pozicije, stoga sam prije 2 tjedna započeo s prikupljanjem tih potrebnih 30 potpisa za uvrštavanje u raspravu, a samim time i glasanje u Hrvatskom saboru. E sada, tijekom ta 2 tjedna prikupljanja i brojnih razgovora kako s vladajućom, tako i s opozicijom, mogao sam donijeti određene zaključke oko potencijalnog usvajanja ove deklaracije, odnosno stavljanja na dnevni red. Mi smo, znači, ja bih sad ovdje prije svega se osvrnuo na prikupljanje tih potpisa. Mi smo 30 potpisa skupili prošlog petka. Tijekom 2 tjedna zapravo tih prikupljanja shvatili smo da postoje struje ili pojedinci unutar HDZ-a koji ne žele da ova deklaracija dođe na glasanje u Hrvatskom saboru s izgovorom da ovo nije najbolji trenutak za jednu takvu deklaraciju, ali da nitko nije protiv nje, te da smatraju kako je genocid nad ukrajinskim narodom stvarno i počinjen. Nakon daljnjih razgovora, isti argument sam mogao čuti i od kluba SDP-a, socijaldemokrata, Možemo, i posebno ću izdvojiti ovdje Daliju Orešković, koja je bila izrazito protiv ovakve deklaracije. Ovo je prvi dio problema kojeg možemo staviti pod kategoriju tipičnog politikanstva. Jedno se misli, drugo se radi, a treće se govori. Nakon svih provedenih razgovora prošlog petka, Hrvatski suverenisti skupili su potrebnih 30 potpisa. Ubrzo nakon uručbiranja u stručne službe, zaprimio sam nekoliko telefonskih poziva pojedinaca iz vladajuće stranke, koji su uvjeravali kako bi potpise trebalo povući, odnosno deklaraciju odgoditi na određeno vrijeme, primjerenije vrijeme tako zvano, što sam naravno kategorički odbio. Kasnije tijekom dana zaprimili smo plan rasprave za ovaj tjedan, gdje naravno nije bila uvrštena ova točka. Kada sam nazvao stručne službe nakon primitka dnevnog reda, ukazao na propust, nakon čega mi je rečeno da 3 od 6 zastupnika koji su u vladajućoj koaliciji su povukli svoje potpise. Kako bi se našlo opet onaj isti izgovor, primjerenije vrijeme za ovu deklaraciju. Ja ne znam koje je to primjerenije vrijeme od ovoga danas. Nalazimo se u situaciji koje se nalazimo i politički se stvorila situacija da se ovako nešto prizna.
Meni je nezamislivo da netko ko bez pogovora sa srcem potpiše ovu koaliciju, ovu deklaraciju koja je, ovaj, ja bih rekao, svima jasno da, da se tu radi o čovječnom, o civilizacijskom zlodjelu, nekoliko sati nakon toga povuče isti taj potpis. Znači, očito je da se radilo o političkom pritisku, neki bi rekli čak i ucjeni pojedinaca HDZ-a na koalicijske partnere većine, kako ova točka ne bi došla na raspravu ovaj tjedan, kako se ne bi samim time i usvojila. Što je zanimljiv razvoj događaja, obzirom da sam iz nekoliko izvora tijekom prikupljanja potpisa s vladajućim unutar vladajuće koalicije dobio naznake da im je rečeno kako ova deklaracija oni ju mogu potpisati po svojoj savjesti i volji. Znači, nije bilo u početku susprezanja od potpisivanja ovoga da bi naknadno neko vršio pritisak na vladajuće, odnosno na članove vladajuće koalicije da ovo ne dođe na dnevni red. Ja očekujem da voditeljica međuparlamentarne skupine prijateljstva Hrvatske i Ukrajine, gospođa Zdravka Bušić, se očituje oko ove inicijative, kao i svi članovi skupine prijateljstva, i nedvosmisleno kaže je li 1932. i 1933. počinjen genocid nad ukrajinskim narodom. Ukoliko odgovor bude pozitivan, očekujem da razriješi sve ove probleme u komunikaciji sa koalicijskim partnerima, kako bi se deklaracija dovela na raspravu, samim tim i na glasanje, a ukoliko odgovor bude negativan, očekujem da da ostavku na poziciju skupine prijateljstva. Ja se ovom prilikom želim zahvaliti svima koji su potpisali, pa čak i ovim kolegama koji su povukli te potpise. Jer stvarno, iskreno mislim da su oni to napravili iz svog srca, htjeli su potpisati, jasni su i svjesni su pozicije u kojoj se ukrajinski narod nalazi od tih 30 godina. Želio bih se zahvaliti i klubu Mosta, koji su svi potpisali, Domovinskog pokreta i Pravedne Hrvatske, kao i nezavisnim saborskim zastupnicima, gospođi Karolini Vidović-Krišto i Hrvoju Zekanoviću. Ako imate nekih dodatnih pitanja, slobodno pitajte.